Pozdrav svima! Dobrodošli u moju bosansku kuhinju gdje pripremam jela bez namirnica životinjskog porijekla. Danas su to polpete s blitvom. Blitva je uz kupusnjače i rotkvice biljka koja podnosi dosta dobro niske temperature, pa ju možete održavati u vrtu čak i tijekom zime. Jednostavna je za uzgajanje i na balkonima i u lođama. Vrlo je izdašna jer možete dugo orezivati samo listove, ona se podmlađuje. A o ljekovitim svojstvima bi se dalo dugo pričati. Samo ukratko, evo, korisna je u kontroli dijabetesa, čuva zdravlje srca i krvnih žila, štiti od osteoporoze, pomaže u kontroli tjelesne težine. Ovaj recept polpete s blitvom je brz i jednostavan, a može poslužiti i kao obrok u bilo koje doba dana. Uživajte čari zime, provodite što više vremena u prirodi, budite dobri prema sebi, blagi prema drugima. Svakim činom slavite život, pa i činom pripreme hrane. Igrajte se, uživajte i u slast.